predao sam izjavu o spremnosti Hrvatske za evaluaciju. 1.7. ove godine, 2 godine od pristupanja, kad je naše pravo da možemo aplicirati, ćemo i starta sa procesom evaluacije. Izuzetno mi je drago da je i povjerenik Avramopoulos potvrdio da ulazimo u plan evaluacije za 2016. godinu, što je najbrže moguće, i ja sam uvjeren da će Hrvatska kroz taj tehnički dio evaluacije dokazati da je spremna za ulazak u Schengen. Nakon toga slijedi onaj možda i teži put, a to je političko, neću sad reći samo lobiranje, već borba za svaki glas svake države članice da se i potvrdi ulazak u šengenski prostor. Ja želim biti precizan, to znači sam evaluacijski proces, ukoliko uđemo u plan kao što je i obećao povjerenik, će biti u onim rokovima kao što se to inače radi. To znači unutar godine dana će sve skupa biti završeno. Međutim, sama tehnička evaluacija, naravno da ima ovaj problem koji vi ističete, a to je da zemlje koje su u ovom trenutku u Schengenu ne mogu sa sigurnošću zapravo garantirati sigurnost svojih građana, i dio ih tvrdi zapravo da je problem u kontroli vanjskih granica. Ja ću samo reći sa svoje strane da Hrvatska i u ovom trenutku primjenjuje sva pravila Schengena, to znači i kontrolu putnika iz trećih zemalja, jednako tako sustavne kontrole svih onih koji trebaju biti čekirani. Što se tiče Hrvatske, brojke pokazuju najbolje da za razliku od drugih zemalja Hrvatska je napravila izuzetan iskorak, skrenula balkansku rutu koja je bila i tema današnjeg sastanka sa hrvatske granice prema Mađarskoj. Ne trebamo se tome radovati jer mi smo dio Europske unije, ali brojke govore o tome da u Hrvatskoj imate za više desetaka postupaka manje ilegalnih migranata, manje tražitelja azila, a sve druge zemlje po 300% više.